Izvadimo kvasac iz zamrzivača. Nožem ostružemo manji komad kvasca. Stavimo ga u 2 dl mlake vode da se otopi i aktivira jedno 5 minuta. U međuvremenu u posudu miksera stavimo brašno. Otprilike 3 čaše. Pola integralnog i pola bijelog pšeničnog. Dodamo 2 male žlice soli. Spojimo posudu za mikser i uključimo mikser. Dolijemo vodu sa kvascem i miksamo u 2 brzine. Svako toliko pustimo tijesto da se odmori. Sve skupa miksamo oko pola sata. Kad završimo s miksanjem, zamijesimo rukom još malo u posudu. Nakon toga izvadimo tijesto i umotamo u mokru krpu, te ga stavimo u hladnjak jedno 2 dana. Kad nakon 2 dana izvadimo tijesto, odlijepimo ga od mokre krpe, te ga oblikujemo bez miješanja i namažemo brašnom. Tijesto pustimo da raste dok se pečnica ne zagrije. Pečnicu zagrijemo na 220 i u nju stavimo posudu sa vodom. Kad se pečnica zagrije, u nju stavimo nadignuto tijesto i pustimo da se peče 60 minuta. Ja svakih 10 minuta spuštam temperaturu za 10 stupnjeva, dok ne postignem temperaturu od 180 stupnjeva i tako pustim da se peče do kraja. Kad izvadim kruh, prekrijem ga mokrom krpom 10 do 15 minuta i nakon toga je kruh gotov. Dobar tek!